Arne Efendija, evo danas prisustvovali smo u finalnoj utakmici u futsalu u Zenici. Bili ste jedan od specijalnih gostiju, uručili ste i neke nagrade. Pa ukratko nam kažete nešto o ovoj manifestaciji, općenito i vašim impresijama evo na kraju. Pa zahvalan sam organizatoru koji me pozvao da prisustvujem jednom ovakvom lijepom u lijepom ambijentu, lijepom skupu gdje se okupilo više od 350 mladića u gradu Zenici na takozvanom turniru Zenički Mahala. Danas kada je kompletan pritisak javnosti na to kako se odseljava naša mladost i kako je nema, ko uspije da bilo kojem gradu u Bosni i Hercegovini organizira skup gdje će pozvati 32 ekipe koje će učestvovati, a imati 350 mladića je za svaku pohvalu. Evo želim da na ovaj način skrenem pažnju svim momcima u Bosni i Hercegovini, ovdje se vrijedi žrtvovati, vrijedi boriti, vrijedi za ovu lijepu našu domovinu i između ostaloga i krvariti. Evo, hvala Bogu, danas je to bilo na terenu, lopte, igrajući se, zabavljajući se, družeći se, neko je pobjedio, ali svi su, hvala Bogu, pobjednici danas koji su bili ovdje. Neku poruku bosnjačkoj omladini? Ostanite ovdje. Ovdje vrijedi ostati. Ovdje je naša budućnost, ovdje je naša sadašnjost i ovdje ono što mi kao ljudi, kao generacija koja, evo ja sam iz one plejade koja je bila kad je bilo najteže biti ovdje, bili smo najčasniji, najponosniji. Danas imamo slobodu u kojoj uživamo, imamo fudbal kao zabavu, imamo razno raznih sadržaja koji možemo pružiti. Zato se vrijedi žrtvovati i biti ovdje.